Ehi, boh, che assa mangia? Prepariamo predavanje o strahu za utorak. I to je već moje drugo predavanje o strahu. Jedno je bilo prošle godine u školici. Sad sam malo produbila i predavanje i dopunila ga s nekim svojim iskustvima. I razmišljala sam kao strah. Ja stvarno nemam strah. Nemam strah. Mislila sam do juče. I onda me oprao strah. Onda sam pojela te svoje riječi koje sam mislila. Itekako imam strah. Strah za svoje najmilije. Evo, recimo, za svoje dijete. Uvijek gledaš svoje dijete kao kroz prizmu majčine krivnje. Što je to krivnja? Mogla sam bolje. Nije zaslužio da je ovo prošao. On je žrtva okolnosti. Ja nisam znala bolje. Nisam znala. Da sam bar znala tada ovo. La la la, svi smo mogli bolje. I naši roditelji isto, oni su nam dali sve što su mogli i znali. I kada pričamo o tom konceptu da moraš postati sam sebi roditelj, onaj kojeg si oduvek trebao, a nikad nisi imao, ne mislim to da ide kao nekako okrivljavanje roditeljima, nego to je poziv da sebi daš ono što ti treba. Self-soothe ili samotješenje ili zagrliš to dijete, tu djevojčicu koja plače u tebi već godinama, zagrliš i utješiš i kažeš joj: "It's okay, sada sam ja ovdje uz tebe, ja sam tu uz tebe, ja ću ti dati to što ti treba." I razgovarala sam sa svojim sinom i neke stvari ono smo razgovarali. Kada je mene oprao strah. Dakle, zamislite biće koje je produkt svega što je prošlo sa mnom u životu. Nije mi dao da mu priđem ni s jedne strane. Toliko je pametan, toliko ono ima argumente da mu ništa ne možeš savjetovati. Da sam ono, osjećala sam se kao da sam u nekom sparingu u kojem očito gubim ono. Gubim bitku. I to je trajalo nekoliko sati, taj naš razgovor. Apsolutno nije prihvaćao ništa što sam mu ja rekla. Osjetila sam tu ogromnu srećom, rekla sam mu i prepoznala sam to u njemu. Rekla sam mu: "Ja osjećam u tebi taj poziv koji sam ja osjećala kao klinka i znam da moraš proći svoj put i znam da moram odustati i znam da moram samo biti tu za tebe kao tvoja potpora i pusti te da ideš i da ideš sa svojim iskustvima, da ideš vjerujući u sebe. Nisam ja tu da ti odrežem, podrežem, slomim krila, da zaključim da nisi u pravu, da zaključim da ne znaš pametnije." Srećom ja imam uvjerenje da živim u igrici u kojoj sve komunicira sa mnom i dobivam non stop znakove svemira, Boga, svog izvora, ono, višeg ja, da dobivam poruke njegove kroz ili njezine,
kroz pjesme, kroz knjige koje pronalazim, kroz neka YouTube videa koje pogledam, kroz filmove, kroz ono, kroz sve, cijeli moj svijet komunicira sa mnom i nježno mi govori da li sam na pravom putu. I naravno da mi je izašao jedan govor od Abrahama. Baš je jedan dečko pitao Abrahama što da radi da je stak, da ne zna šta, kako da se pomakne ono naprijed. I da ne zna kako da zadovolji svoje roditelje, kako da se prestanu brinuti za njega, kako da. I onda mu je Abraham rekao, pitaj kakve to veze ima s vama. Volim što me toliko volite da brinete o meni, a pustite me na miru. Ko ste vi da zaključite da ja nemam svoje unutarnje vodstvo, svoj unutarnji GPS, kao što svi mi imamo? Se sjećate sebe kad ste imali 19-20 godina? Kakve misli su vam se rojile glavom? Ko sam ja da zaključim da moje dijete ne zna bolje za sebe? On mora proći taj put, on mora napraviti svoje greške i mora naučiti iz svojih grešaka, isto kao i ja. Baš te i moji izbori koje sam napravila su me odveli točno ovdje gdje sam sad. Neću biti tam. I tako sam cijeli dan jučer prakticirala radikalno prihvaćanje. Prihvaćanje situacije da sad tu ne mogu ništa i da trebam pustiti svoju kontrolu. Vježbala sam svoju vjeru. Vjera je odanost nečemu što još ne postoji i totalno povjerenje da to je. I razmišljala sam o tome kako je to sve lagano u teoriji, sve dok se ne radi baš o tebi i o tvom djetetu, gdje kad te preuzmu emocije, a amigdala je šefica straha, to je struktura u našem mozgu koja prevodi naše tjelesne senzacije u emocije. I onda ona im daje kontekst. I ja sam se cijeli dan borala s tim, neću ovom dati kontekst lošosti. Neću. Idem se fokusirati na sve ono što mi se sviđa u ovoj situaciji. Idem vjerovati. Idem sada primijeniti ono što ja propovijedam ili o čemu govorim. Fakat nije lako. Ali sve lakše mi je. Sve lakše mi je kontrolirati sebe i svoje reakcije na stvari. I fakat je sve samo trening. I evo da ovaj video ne bude predugačak. Čibaba se vratila. Želim vam predivnu nedjelju. Ako želite, vidimo se utorak na radionici. Što je strah i kako krenuti da radi za nas. I evo, ja baš sam sretna što ova školica je poziv u moj proces rada i što sad ću dva dana izvježbat to o čemu ću vam pričati, šta je meni pomoglo. Da, ne. I to sam rekla svom sinu. Nemoj vjerovati u istinitost svake misli koju imaš. To što ti imaš tu misao, to ne znači da je to istinito. Isto tako i ja. Kakav dobar podsjetnik za mene. To što se sad događa, nemoj to prihvatiti kao gotovo je, ono, sve je propalo. Ono, ili dijete ti ono, ne čuje tvoje, treba svoja vlastita iskustva. Strah.
Da. I naučit ću vas šta je to abnormalan strah i šta je to normalan. Normalan strah je strah od pada ili od naglih zvukova. Sve ostalo je abnormalan strah, ljudi. Sve ostalo. Taj moj strah koji se digao na moje misli o tome šta će moj sin, šta moj sin sad razmišlja, je abnormalan strah. Tako mi je drago da radim ovo predavanje, da sam se opet podsjetila na to. Fake, laž. Ja, moja luda amigdala tome daje kontekst. Kako ću ja na to reagirati, to je potpuno u mojoj kontroli. Evo, vidimo se utorak. Hvala.